Ja zahvaljujem svim za ove koji su došli i dobro ste mi ugodno iznenadili. Moram napomenuti, ova akcija za splitsku dječju onkologiju gravitira, znači Dubrovnik i Dubrovačko primorje, sva djeca idu na liječenje u Split. Tako svi koji žele doprinijeti iz Dubrovnika mogu na ovaj način učiniti sa malo stvari jedno veliko djelo. Može.